Macron najavljuje smrt Evropske unije. Dalibor Matanić pojavio se na sudu, a doznali smo i tko je kriv za smrt Matthewa Perrya. O svemu više u Rengenu dana, Rikarda Stojkovskog. Dan je započeo tragično. U Dugom Selu pronađeno je tijelo vojnika. Iz Ministarstva obrane kažu kako je u prostorijama kotlovnice tamošnje vojarne došlo do požara, nakon čega je pronađeno tijelo. Vojna policija obavila je očevid, no još se ne zna kako je do tragedije došlo. 6 mjeseci nakon što je priznao da je seksualno uznemiravao kolegice, Dalibor Matanić viđen je u javnosti, i to na Općinskom sudu u Zagrebu. Doduše ne zbog tih optužbi, nego zbog klevete. Redatelja je tužila influencerica koju je nazvao spodobom i šljamom. No Matanić se branio da taj komentar nije bio usmjeren direktno na nju, nego na njezino ponašanje. Inače, influencerica je tražila besplatnu večeru u zamjenu za objavu o restoranu. Nakon obrane, sudac je Matanića oslobodio optužbi. Oda radosti možda će postati oda tuge, jer Evropska unija mogla bi umrijeti. Upozorava Emmanuel Macron, to će se, kaže, dogoditi ako unija ne bude konkurentnija u odnosu na SAD i Kinu. Kritizira i previše regulacije te premalo ulaganja, što bi je moglo izbrisati s tržišta. Kriv sam, priznao je liječnik Matthewa Perrya. Jedan od petorice optuženih za smrt omiljenog Chandlera kaže da je glumcu ilegalno prodavao veće doze ketamina. Sada mu prijeti do 10 godina zatvora. Krivnju je priznao i Perryjev osobni asistent kojemu je ketamin i ubrizgao, ali i posrednik kojega je nabavio od žene poznate i kao kraljica ketamina. I ona i drugi liječnik tvrde, nevini smo. Ovako izgleda jug Tajvana i udar razornog tajfuna. Vjetar puše do 220 km na sat, poginulo je 8 ljudi, a više od 100 je ozlijeđeno. Zbog tropske oluje došlo je do požara u bolnici gdje je još 6 osoba izgubilo život. Otkazane su 100 letova, a stanovnike se moli da ostanu na sigurnom. A sad portret kakvog još niste vidjeli. Kamala Harris na talijanskim poljima. Potpredsjednicu SAD-a, možda i buduću predsjednicu, nacrtao je talijanski umjetnik koji je ranije na sličan način portretirao i Trumpa. Ipak ovog se puta odlučio za zvijezdu suparničkog tabora koju je oslikao traktorom. Vraćam se Zagrebe tebi. I evo ga, nakon više od 3 godine radova i gotovo 32 milijuna potrošenih eura, gotova je obnova Hrvatskog prirodoslovnog muzeja, ujedno jednog od najvećih muzeja u Hrvatskoj. Stanovnici muzeja već su na svojim mjestima, a vrata posjetiteljima otvaraju se idućeg vikenda kada će ulaz za sve biti besplatan. Prije samo nekoliko dana proglašen je najslušanijim britanskim bendom 21. stoljeća, a danas Coldplay već najavljuje polupenziju. Sutra im izlazi 10. album, a nakon njega još samo 2. Kažu manje je više, a najbolje 12 albuma, jer toliko su imali i njihovi uzori poput Beatlesa i Boba Marleya. No neka fanovi ne brinu, jer glazbu će i bez snimanja u studiju nastaviti stvarati. You blow, it feels like...